održati predavanje na temu kada, kako i zašto nastaju šakirana polja hrvatskog grba. Mate, izvolite. Dobar dan svima, jako mi je drago što nas možete ovdje skupa pozdraviti. Dakle, drage goste, uzvanike, također članove Hrvatske udruge Benedikt, druge braće hrvatskog zmanja. Iskoristio bih ovu priliku zahvaliti se što ste omogućili da sažetom izlaganju predstavimo ovu večerašnju temu. Dakle, kao što možete pročitati, riječ je o pitanju kada, kako i zašto nastaju šakirana polja hrvatskog grba. Prije svega, kao od narodnih nekoliko teorija, iako ih ima daleko više, ali ovo su neke možda najznačajnije vezane uz tumačenje što stoji zapravo iza šakiranih polja Hrvatske, odnosno koji je njihov podrijetlo, simbolika i način nastanka. Kao što možete vidjeti, to je pitanje zapravo dosta drevno, već od početka 18. stoljeća pojedini znanstvenici i hrvatski povjesničari se pitaju i pokušavaju doći do odgovora na to postavljeno pitanje. Recimo, Pavao Vitezović je početkom 18. stoljeća razmatrao da zapravo šakirana polja sadrže simboliku županija srednjovjekovne Hrvatske. Možda vama najpoznatija predaja, zapravo priča, najvjerojatnije izmišljena, koja se odnosi na tu stanoviti događaj da je hrvatski kralj Stjepan Držislav krajem 10. stoljeća igrao 3 partije šaha s mrtvačkim duzdom, budući da je bio dobar šahist, izborio je svoju slobodu, a slijedom te pobjede uzeo je šahovsku ploču, odnosno šahovnicu, kao simbol svoga roda i naroda i zapravo slijedom toga Kraljevina Hrvatska, odnosno kasnije hrvatski narod kao svoj nacionalni simbol ima upravo šakirana polja. Tijekom 20. stoljeća također, kao što možete vidjeti, bilo niz teorija, možda nekako najistaknutija je ova vezana uz takozvano iransko podrijetlo tog šakiranog uzorka, prema kojem bi zapravo Hrvati, uselivši se iz tih područja Irana i Eurazije, zapravo sa sobom donijeli taj šakirani uzorak i to bi zapravo bio njihov nacionalni simbol sve do danas. Sada, početkom 21. stoljeća imamo neke nove teorije. Jedna od, to je zapravo posljednja, je predstavljena 2017. godine. Ja sam kao autor te teorije, a ujedno je predstavljena u ovom sveučilišnom udžbeniku objavljenom 2021. godine. Dakle, ovo večerašnje predavanje se zapravo temelji na zaključcima postavljenima u toj teoriji. Inače, ovaj niz je izvukao kolega Željko Hajner. Evo, prije svega, da bi zapravo došli do same teme, treba imati na umu koji je zapravo bio teritorijalni opseg hrvatskih zemalja tijekom srednjega vijeka. Naime, hrvatski šakirani grb se u povijesnim izvorima pojavljuje tek koncem 15. stoljeća, prema tome treba imati u vidu i povijesni kontekst u kojem on nastaje. Kao što možete vidjeti na ovom zemljovidu, cjelokupni prostor od Drave do Jadrana tijekom srednjega vijeka bio označen tim pojmom srednjovjekovne Slavonije. Dakle, to nije ona Slavonija, kako mi danas podrazumijevamo ovaj istočno-panonski prostor između rijeka Save i Drave, nego puno šire područje. Međutim, to široko područje je zapravo bilo razdvojeno na 3 cjeline. To je bila Dalmacija, sastavljena od primorskih gradova i otoka, zatim neposredno kontinentalno zaleđe, uključujući i dinarski prostor od Neretve do Kupe, to je dakle bila srednjovjekovna Hrvatska, i zapravo ovaj kraj iza Bora od Kapele do rijeke Drave, to je današnja sjeverozapadna Hrvatska, i taj kraj se zapravo nazivao Slovinje tijekom tog područja, vremena i razdoblja srednjega vijeka. Što se tiče heraldičkog znamenja cjelokupnog tog područja, službeno heraldičko znamenje u srednjem vijeku su bile 3 leopardove glave, isplašenih crvenih jezika na plavom foru. Ovaj prikaz koji sada vidite je zapravo iz perioda kralja Mateja Šaporina,
15. stoljeća, međutim, zapravo podrijetlo tog simbola je puno starije. Ovdje možete vidjeti schematski prikaz zapravo razlike između službenog i dakle, ovdje možete vidjeti schematski prikaz razlike između službenog i neslužbenog znamenja hrvatskih povijesnih grbova toga perioda, pa ovdje je njihov likovni prikaz. Dakle, same leopardove su tijekom ovog perioda zapravo doživljavale također određene promjene, a s druge strane imamo i grbove s 3 lovačka psa u trku, taj grb je označavao srednjovjekovno Slovinje, potom ovaj grb koji predstavlja ruku s mačem ili vodežom okrenutim prema dolje, koji je predstavljao neslužbeno znamenje Hrvatske, a ponekad i Dalmacije. Tijekom ovog perioda ovaj grb s 3 leopardove glave je ponekad prikazivan u životinjskom obliku, a ponekad u antropomorfnom, odnosno ljudskom obliku, a ta će se situacija kasnije u određenoj mjeri ponoviti i sa hrvatskim šakiranim grbom, kao što ćemo vidjeti. A ovdje u ovoj schemi možete vidjeti na koji način su Arpadovići preuzeli simbol tog lava u hodu od Bizanta i počeli ga koristiti na svojem novcu, zastavama, pečatima i sl. Kombiniravši ga sa srebreno-crvenim grbom. Dakle, taj grb zapravo predstavljao osobni grb ugarsko-hrvatskih kraljeva iz loze Arpadovića već od kraja 12. stoljeća, a također i njihovih hrvatsko-dalmatinskih hercega, s tim da je ta varijanta zapravo bila predstavljena s frontalnom okrenutom lavijom glavom izraženog jezika, koja se zapravo heraldičkom terminologijom naziva leopardovom glavom. Prikaz tih grbova, evo ovdje možete vidjeti neke od najstarijih, koji su neke naravne rekonstrukcije, ali uglavnom možete zamijetiti da su nekada te leopardove glave bile prikazivane u životinjskom obliku, zadržavajući likov izgled glavlje glave, ali heraldičkom terminologijom leopardove, a ponekad u antropomorfnom obliku, dakle kao ljudske okrnjene glave, i to muškaraca, različitih muškaraca ili žena. U ovom slučaju riječ je o ženama, a dalje, kako je povijesni razvoj tog heraldičkog znamenja išao, početkom 15. stoljeća taj grb postaje zapravo zemaljski grb kraljevine, tj. kraljevstva Hrvatske i Dalmacije, označavajući područje od Drave do Jadrana. Naime, hrvatsko-dalmatinski hercezi su, to jest njihova funkcija je tada već zamrla, i taj grb se od znamenja, osobnog znamenja ili znamenja funkcije, zapravo počeo koristiti kao zemaljski grb, odnosno kao heraldičko znamenje određenog područja. To je zapravo prvi službeni hrvatsko-dalmatinski grb, odnosno zajednički grb Hrvatske i Dalmacije, koji je, da bi zapravo pojačao svoj vladarski legitimitet, pokušao taj stari hrvatsko-dalmatinski grb prilagoditi vlastitom dinastičkom znamenju dinastije Luksemburgovaca. Tako da je on zapravo ove frontalno okrenute glave okrenuo profilno i pretvorio ih u lavi glave, također izmijenivši u određenoj mjeri i boje tog grba. Međutim, nakon Žigmundove vladavine stvari su se vratile na staro mjesto i za vrijeme Matijaša Korvina opet imamo onaj stari hrvatsko-dalmatinski grb. Međutim, Korvinovi nasljednici su zapali u druge neprilike, tu mislim prije svega na osmanlijsku najezdu, padom Bosanskog kraljevstva 1463. godine zapravo dolazi do pluralizacije tih heraldičkih znamenja na području kraljevstva Hrvatske i Dalmacije. Dakle, umjesto nekadašnjeg jednog službenog znamenja Hrvatske i Dalmacije, sada imamo čak 3 službena znamenja, od kojih jedno bilo, to jest legitimno, kojeg su zapravo izveli Agelovići, a drugo je bilo pretenzijsko, kojeg su izveli Habsburgovci. Dakle, riječ je o grbovima kraljevina Slavonije, koji uključuje kunu između dviju rijeka, i šahirani grb kraljevine Hrvatske. Ovaj početni grb s 3
zapravo ostao onom području koje je bilo izuzeto izvan ovih nastojanja, heraldičkih nastojanja Jagielovića i Habrovaca. A to je naravno bilo područje Dalmacije. To je područje bilo izuzeto zato što je slavonsko plemstvo podupiralo Jagielovića, odnosno nadalo se pomoć Jagielovića, dok je hrvatsko plemstvo podupiralo Habrovaca. Istovremeno Dalmacija, to je primorski gradovi i otoci, bila čvrsto u rukama Mlečana, a prema tome nije predstavljalo neki posebni cilj niti Jagielovića, niti Habrovaca. Stoga je nekakvom inercijom taj grb zadržan, ali se počeo odnositi isključivo na Dalmaciju, odnosno kraljevinu Dalmaciju, sve, kako znamo, i do 19. stoljeća. A i danas ga kao tako prepoznaju. Ovdje možete na ovom prikazu vidjeti zapravo taj teritorijalni pomak koji je uslijedio nakon osmanlijskih, tijekom nakon osmanlijskih osvajanja, kada je taj pojam Hrvatske iz ovog središnjeg dinarskog prostora počeo širiti prema sjeverozapadu i zauzimati ono područje starog srednjovjekovnog Slovinja, a naravno sam pojam Slavonije se u kasnijim stoljećima počeo izmještati istočnije na ovaj istočno-panonski prostor između rijeka Save i Drave. Istovremeno pojam Dalmacije ostao ograničen na primorske gradove i otoke pod mletačkom vlašću, međutim naravno tijekom 17. i 18. stoljeća s proto-osmanlijskim ratovima taj pojam Dalmacije se počeo širiti i prema kontinentalnom zaleđu, uhvaća i ovaj prostor mi sada boravimo. I ovdje je likovni prikaz tih triju grbova, dakle grb Dalmacije, grb Hrvatske i grb te novovjekovne kraljevine Slavonije, odnosno srednjovjekovnog Slovinja. Ovdje je taj schematski prikaz, međutim bitno je naglasiti da je grb Slavonije u ovom periodu, dakle od 15. pa sve do sredine 19. stoljeća zapravo imao status službenog grba triju kraljevina. Naime, ta kraljevina Slavonija ili srednjovjekovno Slovinje ipak uspjelo sačuvati znatan dio teritorija, uključujući vlastite institucije, dakle prije svega Sabor, dok je naravno Dalmacija bila u rukama Mlečana, a Hrvatska zapravo velikim dijelom u rukama Osmanlija. Prema tome, čak i Hrvatsko-dalmatinski sabor se jednostavno priključio Slavonskom saboru i započeo sa svojim zasjedanjem u Zagrebu, tako da je i taj grb kraljevine Slavonije zapravo zadržan kao nekakav državni znamen, dok su ova dva grba, prije svega tada grb Dalmacije koji je bio znatno stariji, a i grb kraljevine Hrvatske zapravo